Poštovani građani i građanke, uvažene odbornice, odbornici, predstavnici medija. Želim da se zahvalim svim odbornicima na konstruktivnoj raspravi o ovom važnom pitanju za razvoj grada, kao i na zaključcima koji smo koncipirali kako bismo ih uputili svim poslaničkim klubovima u Skupštini Crne Gore da bi se amandmanski djelovalo na predlog budžeta za 2021. godinu. Iako je izostao odgovor Ministarstva finansija na našu urgenciju, želim da vas informišem da naše obraćanje nije bilo uzaludno. Pisanim putem obratili su mi se predsjednik poslaničkog kluba Demokratske partije socijalista i Liberalne partije u Skupštini Crne Gore, gospodin Danijel Živković, kao i potpredsjednik Vlade Dritan Abazović, koji su obećali pomoć kroz amandmansko djelovanje na prijedlog budžeta Crne Gore. Vjerujem da će i ostali poslanički klubovi imati razumijevanje za naše opravdane zahtjeve i da će podržati naš stav da treba da dobijemo sredstva za razvojne projekte na način kako to propisuje Zakon o prijestolnici. Uvjeren sam da će i svako od nas pojedinačno dati doprinos i angažovati se kako bismo pojasnili posljedice usvajanja prijedloga budžeta Crne Gore u postojećem obliku. Do sjednice Skupštine Crne Gore imamo dovoljno vremena i mi i izvršna vlast da razgovaramo, ukrstimo argumente i da dođemo do prihvatljivog rješenja. Sa pozicije gradonačelnika prijestolnice još jednom upućujem poziv Vladi i Ministarstvu finansija da donesu odluku koja će biti u najboljem interesu građana Cetinja i da odgovore na dopise koji se im uputio još 1. aprila 2021. godine, to jest odmah nakon objavljivanja predloga kapitalnog budžeta. Skupština prijestolnice Cetinje i svi odbornički klubovi jasno su pokazali da možemo biti složni i iznad politike kada je interes grada u pitanju. Možda ovo iskustvo sa Cetinja bude inspirativno i drugim donosiocima odluka na svim nivoima i pomogne im da razumijemo da ništa nije nemoguće kako postoje jasno postavljeni ciljevi i volja da se problemi rešavaju. Hvala vam na pažnji.